Dobrodošli u ovu sveobuhvatnu prezentaciju Blockchain Sports, najsuvremenijeg projekta koji ima za namjenu transformirati sportsku industriju i revolucionarizirati integraciju tehnologije u cijeli sportski svijet. Najbolji je dio da, zahvaljujući partnerstvu između Blockchain Sports i Limitless, vi možete postati puni partner brenda u ovom inovacijskom projektu i sudjelovati u uspjehu cijelog ekosustava te primati trajne tantijeme iz cijele mape puta kao osnivački član. Tijekom 2021. vizionarska zajednica kolega influencera se ujedinila kako bi kreirala nešto što je stvarno bez presedana. Decentraliziranu platformu gdje članovi mogu sudjelovati u pionirskim projektima i ostvariti dobit, kapital i dohodak. Već sada, nakon 3 godine, i naš prvi projekt, AI platforma na financijskim tržištima, učinio je upravo to sa preko 200.000 osoba koje su davale priloge diljem svijeta, a sada uživaju u trajnoj pasivnoj zaradi. Iako je naš prvi projekt poremetio više industrija, partnerstvo na temelju brenda naše zajednice sa Blockchain Sports doslovce je na putu da izmijeni igru. Danas ponosno predstavljamo Blockchain Sports, decentraliziranu tehnološku platformu i tim Web3 koji su na putu da zatalasaju sportsku industriju. Inauguralni projekt počinje sa svjetskim sportom broj 1, nogometom, ali ako se odlučite da postanete osnivački član, imat ćete udio u uspjehu cijele mape puta, a ne samo u uspjehu nogometnog projekta koji se pokreće 1. rujna. Vi možete biti partner brenda u aktualnim sportskim klubovima i akademijama, svim budućim tehnološkim događanjima, TV reality emisijama i događajima uživo, ugovorima igrača, te naravno u digitalnim nagradama od modularnog sloja 1 blockchaina samog Blockchain Sportsa. Upravo kako je i Uber bio više od obične aplikacije, i Blockchain Sports ima potencijal da bude više od tek još jednog blockchaina, te da donese nezamislive inovacije i vrijednost za sportiste, navijače i timove. S projektima poput decentraliziranog financiranja za klubove koji nabavljaju mlade igrače, prodorima u AI za izgledanje, sustavima virtualne realnosti za obuku i igranje, transparentnu analitiku podataka, sportsko-znanstvene i zdravstvene tehnologije, te naravno neograničen spektar decentraliziranih aplikacija koje će na platformi razvijati timovi trećih strana. Čak i nogometni klubovi i akademije sa ekosustavom Blockchain Sports ekosustavom pripremaju se za poremećaj industrije. Blockchain Sports premošćuje jaz između sporta i digitalnih svjetova, rješavajući važne probleme i za jedne i za druge, te ima kapacitet da osvoji jak udio od postojeće sportske industrije vrijedne $500 milijardi, a u isto vrijeme stvara potpuno novi ocean u nefinitnoj ekonomiji digitalne imovine. Blockchain Sports ima potencijal da postane tvrtka predvodnica vrijedna više milijardi dolara i na terenu i van njega, a mi vas pozivamo da se pridružite ovom izuzetnom putovanju kao osnivački član i partner brenda. Dok se mapa puta proširuje u sve sportove i mnoge tehnološke kategorije, Blockchain Sports ima svoj debut 1. rujna u sportu broj 1 u svijetu, nogometu, s decentraliziranim modelom financiranja za klubove koji nabavljaju igrače putem navijačkog sponzoriranja. Samo ovaj projekt ima ogroman kapacitet s obzirom na to da je prihod od transfera igrača tijekom 2023. povećan za 35% do razine od preko 10 milijardi po prvi put u povijesti. Putovanje Blockchain Sports je već obilježeno značajnim koracima uspjeha kao i neporecivim primjerima hrabrog i vizionarskog vodstva. 18 mjeseci uloženo je u izradu digitalne platforme bez presedana, uključujući moćni višeslojni blockchain. Realizirano je $30 milijuna privatnih ulaganja. Prva faza izgradnje nogometne akademije svjetske klase u Brazilu je završena. Veći broj ometajućih tehnoloških tvrtki i nogometnih klubova je otkupljeno, a strateška partnerstva dogovorena su na najvišim razinama. Tim snova od preko 300 tehnoloških eksperata Web3 pod vodstvom izvršnog direktora Dimitrija Saksonova zakupio je prozor u domenu ove industrije. Nogometne legende, akademije i klubovi diljem svijeta surađuju s nama. Poslušajte što neke od tih legendi imaju za reći. Inauguralni projekt koji Blockchain Sports pokreće u industriji nogometa je zaista značajan, jer se njime obrađuju dva kritična pitanja u sportu broj 1 u svijetu. Kao prvo, daje se nogometnim klubovima poboljšan pristup kapitalu za podizanje mladih talenata, a kao drugo, olakšava se ubrzano napredovanje karijere mladog sportiste. Istražimo 4 ključna elementa iza tek prvog projekta koji otkrivaju koliko veliko ovaj tim razmišlja. Prvi element u ekosustavu Blockchain Sports ojačava klubove i njihove akademije, pružajući decentraliziran pristup sredstvima za ulaganje u mlade igrače.
To uključuje trening, usavršavanje i njihovo lansiranje u profesionalnu karijeru. Taj decentralizirani model financiranja ima potencijal za demokratizaciju nogometa, dok Blockchain Sports provodi ovaj model u svojoj vlastitoj nogometnoj franšizi. Klubovi iz cijelog svijeta imaju isti pristup i već stoje u redu. Drugim elementom se uvodi blockchain spojiv sa EVM i platforma Web3. Digitalizacijom tih mladih igrača navijači imaju priliku da sponzoriraju mlade talente putem pametnih ugovora, NFT i interaktivne tržnice. Ovi obećavajući mladi sportisti dobivaju svoj prvi ugovor s klubom, dok navijači dobivaju NFT koji predstavlja njihov udio u sponzoriranju. Taj NFT im omogućuje da blisko prate putovanje tog igrača, preuzimaju financijske nagrade, pa čak i prodaju NFT kad se vrijednost tog igrača uveća. Treći element je promicanje tih mladih sportista od treninga do igranja mečeva uživo, čime se podiže njihova tržišna vrijednost, pruža profesionalno iskustvo i olakšava nesmetan prelazak na ugovore na najvišoj razini. Od te sinergije imaju koristi i igrači i klubovi. Četvrti element se usredotočuje na navijače koji sponzoriraju igrača. Sponzori sudionici će imati udio od prihoda kada taj igrač bude napredovao u novi klub, što je olakšano pametnim ugovorima povezanim za njihov NFT. To uključuje standardni ugovor o pravu na slike sa svakim transferom, što predstavlja 50% od vrijednosti transfera. Kao navijači koji podupiru mlade igrače, oni mogu zaraditi od napredovanja u njihovoj karijeri. Što se tiče mape puta, iako to sve počinje s nogometom, Blockchain Sports ima ambiciozne planove za proširenje u svaki sport globalno i za otključavanje beskrajnih tehnoloških vertikala u okviru digitalne platforme, sve izgrađeno na svom vlastitom blockchainu. Naravno, skaliranje svoje vlastite sportske franšize je također na glavnom postolju. Zahvaljujući strateškom partnerstvu između Limitless i Blockchain Sports, sada imate priliku da postanete osnivački član i partner brenda kroz naše ekskluzivne osnivačke pakete. Kao osnivač, vi ste temelj cijelog projekta i uživat ćete u doživotnim tantijemima od Blockchain Sports. Kad postanete osnivač i odaberete svoj osnivački paket, vi ispunjavate dvije važne uloge za Blockchain Sports. Prvo, vi ste ekskluzivni vlasnik osnivačkih čvorova, što je računalni hardware i software koji podupire cijeli blockchain. A drugo, vi ste partner brenda koji promiče projekte Blockchain Sports u javnosti, nakon što 1. rujna istekne faza općeg prikupljanja sredstava. Kao vlasnik čvora, vi ste temelj digitalne platforme i sudjelovat ćete u tiskanju 100% početne količine nativne kovanice S-Sport u prometu, te u potvrđivanju svih transakcija u blockchainu, što vam daje dnevne nagrade. Kao partner brenda vi ćete pomagati u rastu javne platforme jednostavnim dijeljenjem objava koje vam se sviđaju iz knjižnice društvenih medija, a koja je uključena u vaš osnivački paket. Cilj je dostići 500.000 osnivača koji promoviraju platformu Blockchain Sports kao partneri brenda, a u zamjenu za to vi dobivate tantijeme od cijelog projekta, ukupno 50% sve dobiti iz cijelog ekosustava. Svaka razina osnivačkih paketa daje vam pristup dodatnim kategorijama u okviru mape puta te dodatnim čvorovima. Ako se odlučite pozvati druge da postanu osnivački članovi, možete i ubrzati svoju zaradu, uključujući i značajan dnevni prihod, pa čak i bonus popusta za čvor kojim se vrši povrat vašeg sveukupnog priloga. I možete li zamisliti, sve o čemu se danas govorilo se provodi putem pametnih ugovora na blockchainu? To je sad remećenje. S potencijalom da postane tvrtka prijedvodnica vrijedna više milijardi dolara, sudjelovanje kao osnivački član daje vam ekskluzivne tantijeme iz cijelog projekta. U sažetku, Blockchain Sports je na putu da redefinira i sportsku industriju i blockchain tehnologiju, a ta se misija ne može postići bez pravih ljudi i partnera. Mi vas pozivamo da se pridružite ovom izvanrednom putovanju tako što ćete postati osnivački član. Zajedno ćemo oblikovati budućnost sportske industrije i blockchain tehnologije. Hvala vam na pridruživanju i rado ćemo vam izraziti dobrodošlicu u obitelj Blockchain Sports.